Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav. U ovotjednoj destinaciji donosimo koliko Hrvatska gubi bez party turizma. Otkrivamo zašto je zapostavljena Šolta idealna za bijeg od svakodnevnice. Te je li ovog ljeta u Cavtatu riba jeftinija? Otkrili smo i novu srednjovjekovnu atrakciju u Istri. O čemu je riječ, saznajte u idućih pola sata. Dosadašnji tijek turističke sezone ipak prolazi iznad očekivanja. U Hrvatskoj tako boravi oko 600.000 turista. No, među njima ove godine nema partijanera. Otkazani su veliki glazbeni festivali koji su prema nekim procjenama godišnje donosili gotovo milijardu kuna zarade. Popularne party destinacije poput Zrča tako zjape prazne. U Hrvatskoj će se održati tek nekoliko manjih festivala, između ostalih i ovdje u Šibeniku. Trenutačna situacija i uvođenje novih mjera na koljena su bacili sve, pa tako i industriju zabave. Najbolji pokazatelj je najpoznatija domaća party destinacija, plaža Zrče. Ovako je izgledala proteklih sezona. Ovako pak izgleda ovih dana. Zapravo, plaža Zrče sad izgleda kao inače sredinom petog mjeseca ili krajem osmog. Znači, u fazi kada mi tek otvaramo, lagano se zagrijavamo, nešto sitno, par stotinja gostiju nam dođu svaki dan na plažu, mi se s njima pokušamo što bolje naravno zabaviti, ali nije to Zrče kakvo znamo i kakvo viđemo po slikama videima daleko od toga. Da nema korone, sad je cirka 4 sata, jel? Sad bi ovo bilo vjerojatno krcato. Dobro bi se čula muzika, sad bi negdje počimao after beach. Bilo bi u prosjeku 5, 6, 7 tisuća ljudi. Ako me pitate kad to pretvorimo u nekakve novce po godinama, a u odnosu na prošlu godinu, 19. Ako ove godine izvučemo 2-3%, mi smo na konju. No, nema odustajanja. Klubovi su svoja vrata otvorili isključivo kako bi sačuvali imidž destinacije. Ja bih sada potpisao za nulu. Sve preko toga će biti sjajno. Osnovna premisa ove godine otvaranja kluba je bila slanje pozitivne poruke našim partnerima, tur operatorima, velikim festivalima, da smo tu, da radimo i da ih nismo zaboravili. Odjek svega toga skupa je vrlo dobar. Između 80 i 85% ljudi će iskoristiti vouchere za 2021. Vlasnici klubova, ali i koncesionari plaže, ne kriju nezadovoljstvo sezonom. Za nas kao poduzetnike, kao vlasnike ili koncesionare, predstavlja izazov. Ulaganje i zaradu. Zaradili još nismo ništa. Smo uložili nekih 20-ak i nešto milijuna kuna u ova četvrta sezona. Ali dividende još nismo podijelili ni kune. Sve što smo obrnuli je završeno natrag na ovoj plaži. Sve ovo što vidite, jer to na ovoj plaži nije bilo ništa. Ova plaža je bila samo ledina, ništa drugo. Ledina se posljednjih godina pretvorila u poznatu party destinaciju u koju se svake sezone slijeva tisuće i tisuće mladih iz raznih krajeva svijeta. Friends told me it's amazing here, so we came here. And yeah, it's a nice experience. Usually we are Ibiza people and we spend most of our summers in Ibiza, and now coming here it's like surprising. It's like, okay, wow, it's like a second Ibiza in Europe. It's really nice. I think from Croatia today on this time with Corona or COVID is the best. I think it's the best party people. Keep distance, but it's good. Nadamo se da će sezona 2020. ipak u neku ruku biti i zabavna i da ćemo imati gostiju koji će naravno se s nama zabavljati uz pridržavanje svih epidemioloških mjera. Ugostitelji su ujedinjeni u težnji da izvuku najbolje od sezone, jer u konačnici na gubitku nisu samo oni. Party gosti su vrlo dobri potrošači koji pune i državnu blagajnu. Takav tip gostiju kakav inače imamo što se tiče neke veće potrošnje zapravo dolazi tek u špici sezone, odnosno iza 15.7. do 15.8. Tako da tek ćemo vidjeti i hoće li ti gosti ove godine preskočiti Zrče kao destinaciju. Troše apartmanima, restoranima, fast foodovima, taksijima i tako dalje. Mi smo zapravo zadnji. Plaža je zadnja. Ali oni kad dođu na plažu, to je uglavnom organizirano sve, festivali su organizacija, oni potroše sve što imaju. I to su najbolji gosti na svijetu. Toga su svjesni i u turističkoj zajednici grada Novalje. U privatnom smještaju više manje i borave, dakle, takozvani party gosti. 900.000 noćenja je, dakle, u obiteljskom smještaju prošle godine ostvareno. Računajte, ako je po 100 eura nekakva dnevna potrošnja, zapravo koji je to
dio kolača novčanog koji zapravo ulazi u Novalju. U turističkoj zajednici rade i na razvijanju outdoor turizma te brojnih drugih sadržaja kojima Novalja obiluje, kako bi pokazali kako je moguć suživot obiteljskog i parti turizma. Dok jedni vise o niti, Martinska kod Šibenika sprema se tijekom srpnja i kolovoza pod posebnim mjerama održati 6 festivalskih događanja. Naime, Martinska je dovoljno udaljena od urbanog centra, to jest od Šibenika. Dovoljno je velik prostor da svi mogu držati fizičku distancu, znači ima više mjesta nego od broja posjetitelja koje očekujemo. Svo osoblje će imati rukavice i zaštitnu opremu, imat ćemo dezinfekcijske punktove i zbog praćenja kontakata svi posjetitelji će biti zapisani. Ipak, globalno gledajući, gubici će se tek zbrajati. Uvjereni su ljudi iz branše. Ajmo reći, neprocjenjivi gubitak koji se dešava, znači ne samo financijski, ali s druge strane i kao sama turistička ponuda. Nemamo zaboraviti da su veliki festivali u Hrvatskoj, pa i sami klubovi zbilja doprinijeli u zadnjih 5 godina u stvaranju novih destinacija, stvaranje nove publike i puno mlađe i, ajmo reći, publike koja do sada nije dolazila u Hrvatsku, koja je bila više tipična za Španjolsku, za Ibicu ili druga mjesta, počeli su dolaziti kod nas. A da bi to mogli i nastaviti, svi su prionuli na posao, kako bi spasili ono što se spasiti da. 2021. će biti sezona, majka svih sezona će biti, to će biti. Kažem, brojke su jako dobre, ljudi su pozitivni, ljudi žele i ljudi će doći. Ja sam u to duboko, duboko uvjeren. Ne. Šolta je donedavno bila u sjeni turistički razvikanih dalmatinskih otočnih destinacija, poglavito Hvara i Brača. No ovaj otok upravo u vrijeme korona krize otkriva svoje prednosti. Pregršt kvalitetnih kuća za odmor, skrivenih uvala i zanimljivih sela bez gužvi. Šolta je idealna za bijeg od svakodnevnice, o čemu svjedoči sljedeća priča. Splitska stomatologinja godinama je zaljubljena u Šoltu. Zavolio ju je još njezin otac koji ondje dolazio poslom, a potom se odlučio na izgradnju nekretnine. Danas se, uz posao u gradu, obitelj u Grohotama bavi iznajmljivanjem kuće s bazenom. Ja moram priznati da sam ja mislila da je taj turizam, dođete, stavite ljude unutra, odete, ali to je, ja mogu reći, barem meni bio poprilično stresan posao, gdje je cijela familija bila uključena. Od moje kćeri koja je bila na društvenim mrežama, pomagala malo u pripremi kuće za goste, sina koji je imao zadatak dočekivati goste na aerodromu da bi mi mogli imati malo više vremena za pripremiti kuću i skuhati tim gostima ipak nekakav topli obrok. On koji je bio zadužen za okolinu i ja i još par žena koje smo čistili kuću. Obitelj Begović samo je jedna od sve većeg broja Splićana koji su otkrili prednosti Šolte. Ona naime nudi mir netaknute prirode, a to gosti posebno cijene. Nakon što smo obašli sve otoke na više manje na Jadranu, nekako nam se Šolta najviše dojmila, najviše svidila. Imali smo situaciju da možemo kupiti neku staru kućicu tu u selu i malo po malo smo počeli dolaziti sve više i više i sve češće i češće. I na kraju smo završili kao penzioneri sa novim poslom, sa novim aktivnostima. Pokušali smo vidjeti hoće li nam ti ljudi smetati. Stvarno ti ljudi nam nisu uopće smetali, nego su nas zabavljali. Mi smo njih iskoristavali. I to je bilo u stvari zabavno sa korisnim. Oba dva smo penzioneri i treba nešto ovako sa strane uvijek. I super je, mislim, i doživlja i sa ljudima se razgovaramo, srdačni su. Vrijeme koje ovdje drugačije teče pokazalo se kao najbolji mamac za goste željne odmora, daleko od gužvi i ugroza koje je donijela izazovna 2020. To pokazuju turistički rezultati, odnosno podatak da je u lipnju ostvareno 39% noćenja u odnosu na godinu ranije. Jako je puno naših iznajmljivača preuredilo stare kamene kuće u selima, napravili su vrlo dobre smještene kapacitete od toga i bilježi jako dobru popunjenost, čak bolju od onih koji imaju apartmane uz more ponekad.
jer su zaista kvalitetni i objekti i domaćini. Naravno da se onda i gost osjeća sigurnije ako nije došao u nekakvu prenapućenu zajednicu. Na plaži nikad kod nas nema pretjerane gužve. Pored zanimljivih sela i lijepih uvala, Šolta nudi pregršt izvrsnih domaćih proizvoda. Šoltanski pčelari, maslinari i vinari sve su aktivniji. Moj djed i moj otac, oni su prodavali vino u rifuzi takozvano, nisu ga buteljirali i nam bi imali neku simboličnu cijenu. I to, ta proizvodnja nije bila ekonomski dostatna za prehrani familiju, onda su se okrenuli nekim drugim poslovima. Međutim, mi imamo tu autohtonu sortu Dobričić, ona je jedino imate na Šolti i ona ima tu neku svoju specijalnu vrijednost. Pa smo odlučili malo posvetiti se njoj, ja i moji prijatelji, neki tu sumještani. I s vremenom smo uspjeli staviti u bocu. Ovo je inače ženino, tako da sam na ženino došao. Krenilo je sa sađanjem maslina i samim tim to je došlo do te količine da više ne možeš raditi i imati masline. Vinograd, napravili smo ovu kuću za najam. Ne možeš to više sve uvatiti sa dodatnim poslom. Tako da sam se prebacio čisto na Šoltu. Nakon toga i obitelj i sad smo tu i mir. Ovakav potez pokazao se punim pogodkom, kao što se odličnim pokazalo i udruživanje maslinara sa otoka. Ono im je donijelo prestižnu nagradu za najbolje ekološko monosortno ulje srednjeg intenziteta na natjecanju New York Olive Oil Competition. Pa tu je veliko hvala predsjedniku udruge Zlatku Buriću koji je uopće organizirao Zlatnu Šoltanku kao udrugu maslinara na Šolti. I evo nedavno baš na noćnjaku smo dobili nagradu za najbolju udrugu za maslinarstvo i uljarstvo, tako da sve ide za sad dobro. Otočke proizvode najbolje je kupiti i kušati na izvoru, za što je nužna suradnja svih dionika šoltanskog turizma, posebno ugostitelja. Toga su svjesni u Masliničkom šampjeru. Bazirali se jesmo na onome šoltanskome šta Šolta može ponuditi, a to su vam vina. Šoltansko maslinovo ulje, kao što znate, je dobilo nedavno i nagradu u New Yorku kao jedno od najboljih maslinovih ulja. Znači, to smo se nekako bazirali s time. Međutim, ponudu opet morate malo obogatiti, pa smo se i proširili na ostale dalmatinske otoke i Dalmatinsku zagoru, tako da jednostavno to bude cijela jedna priča. Međutim, gost kad dođe uvijek pita za nešto lokalno i domaće. Uz živopisne domaćine, sve bolje kuće za odmor, lokalne delicije i dobre restorane, Šolta se može podičiti jednim od najljepših hrvatskih hotela. Riječ je o baroknom dvorcu, danas hotelu Baština, Martini Smarki u Maslenici. Hotel priča posebnu priču, a nju valja ispričati u jednoj od sljedećih epizoda. Do tada posjetite Šoltu. Bez sumnje treba vidjeti, ne samo s Ponistre, već i uživo. Prošle jeseni, nakon rekordne turističke sezone, ugostitelji u Cavtatu žalili su se na nedostatak radne snage i skupu ribu u nabavi. Ovaj gradić na samom jugu zemlje posjetio je naš turistički izbornik Goran Milić i utvrdio. Riba je pojeftinila, radnika ima dovoljno, ali nema gostiju. Prošle godine u mjesecu studenome bili smo za ovim istim stolom, nas petero, i razgovarali o turističkoj sezoni koja je bila odlična, međutim bio je problem sa radnom snagom, a i sa svježom oboritom ribom. Što je danas problem? A danas je problem doći do gosta. Nema gosta, dovijamo se, stavljamo na table sve moguće pozive i... Evo gledam, ljudi moji, evo ovdje kod vas flambirani jastog, kompletna večera sa pastom, predjelima, salatama, desertom, 350 kuna. I niko. Morat ćemo sutra povećati cijenu jer niko ne ulazi. Ni to im nije privlačno, jednostavno ljudi se ili boje ili nešto se događa. A bila je i niža cijena ovo isto? Bila je niža, onda smo odlučili kako niko nije ušao povećati. Vidjet ćemo ako večeras niko ne uđe na 350, dižemo. A sad ću vam nešto pokazati. Ovdje je bio prije toga izložen odojak. Odojak na ražnju. Je li to neko htio? Prodan u roku sat i pol vremena
i to govorim i od domaćeg svijeta, i od stranaca, i od Rusa, jednostavno je planuo, bio je mali, bio je prekrasan, bio je domaći, bio je lijep, međutim, to niko nema u ponudi, svaki ima ribu, međutim, suckling pig se okrenuo i prodan je za sekundu. Skuplje nego jastog? Skuplje nego jastog, mora biti skuplji kad niko nema, svaki ima jastoga. Pa dobro, za koliko se može nabaviti kila jastoga svježeg jadranskog danas? Vjerovali ili ne, 30% od cijene koja je bila do pojave virusa, znači zajedno... Znači ne 360 kuna, nego 120. Jedno 120, 150 kuna sigurno svaki ribar će biti sretan da ga uspije prodati. Važno pitanje, je li bolje kad je restoran prazan, pa ne morate raditi, ili je bolje kad je pun? Bolje kad je pun, naravno. Volite raditi? Volimo raditi, brže prolazi vrijeme i zato smo ovdje. A otkud ste? Iz Crne Gore. I volite rad. Tako je. Život je pun predrasuda. Sretno. Evo u Cavtatu restorana s Michelinovom preporukom. Bračni par Igor i Monika Korovšić rade više, a poslužuju manje. I kako je kadrovsko stanje u firmi? Evo, Monika i ja, mi smo, Monika je konobarica, ja sam konobar, ja sam barmen, ja sam jedna knjigovotkinja, tajnica i nabavni. To je sve postojalo prošle godine, koliko je bilo prošle godine? 26 zaposlenih. A sada? 5. Znači, puno više radite nego prošle godine. Puno, baš puno. Ja se dižem u 5 sati ujutro i do 1. Spavam 4 sata. Što je bolje nego prošle godine? Bolja je nabava, riba je jeftinija, ima je više i to je jedino, jel? Kvalitetnija nabava, ja sam na pijaci ujutro, manje trošim, zato jer pazi na svaku kunu. Mislim da se više možemo posvetiti gostu, jer nas ima manje, gostiju ima manje. Imamo problem s otpadom, imamo veće troškove poslovanja, ali ja mislim da su gosti sretniji ove godine. Ali ne biste htjeli da se ova godina ponovi? Ne. Da sam... Nikad u životu, nikad više korona. Da sam milijarder, možda. I po tablicama automobila vidi se da uvjerljivo prednjače dubrovačke registracije, strani turisti su na 15% prošlogodišnjih dolazaka. Ma nećete reći da imate 74 godine. 74 godine ima, Mladenka Bobić. E pa dugo pamćite i jedan i drugi. Od kad imate ovaj restoran, kad je bilo najgore? Je li ovo sada najgore? Ne, sad je teško, ali rat i ona okupacija, naravno, to je bilo najteže, najgore, a nikad ovakva sezona nije bila, nikad u ovih 50-a godina, 49-50, evo. Nikad teže nego sad, istina je. Građani općine su na teškoj muci, jeste im pomogli s nečim? Pa evo jesmo svim najmoprimcima javnih površina koji su od općine Konavle su za 3, 4, 5 i 6 mjesec neće biti naplaćeni najmovi. Također svi oni koji su koriste općinske najmove bit će oslobođeni plaćanja. A 7, 8, 9? 7, 8 i sve naredne mjesece ćemo vidjeti prema kako se bude odvijala sezona, pa ćemo vidjeti onda tako. Sukladno tome će se i reagirati. 20% bude gostiju, 20% naplatite. 100% kolani, naplatite 100%, je li tako? Daj Bože da bude tako, to bi bilo naj. A jeste li sebi nešto ugodili? Jesmo, znači to je prva odluka. Znači, sve općinske plaće su smanjene za 30%, kako djelatnicima općine, tako i svim komunalnim firmama. U Hrvatskoj je u prvoj polovici srpnja boravilo gotovo milijun turista koji su ostvarili više od 6,6 milijuna noćenja. Ti su rezultati na razini 55% prošlogodišnjih, čime su nadmašene procjene očekivanja i konkurencija, ističu iz Hrvatske udruge turizma. Najviše je inozemnih gostiju iz Njemačke, Slovenije, Češke, Poljske, Austrije i Mađarske. Turističke zajednice Grada Zagreba i Zagrebačke županije prvi su put zajedno kreirale promotivnu kampanju posvećenu Zagrebu i njegovoj okolici pod sloganom Blizu grada, blizu srca, Around Zagreb. Glavni grad i njegov zeleni prsten predstavljaju se kao jedinstvena destinacija s naglaskom na zelenilo, prirodu, zdravlje i sigurnost. Zagrebačka županija pokrenula je i svoju kampanju Odmor nikad bliže, kojom promovira destinacije poput Žumberka i Samoborskog gorja, ruralna utočišta i vrhunsku enogastro ponudu.
inspiracije nazive nove brošure Hrvatske turističke zajednice posvećene promociji kontinentalnog turizma. Domaće, ali i strane turiste želi se potaknuti na posjet kontinentalnim destinacijama koje su bogate aktivnom, zdravstvenom, kulturnom i enogastronomskom ponudom. Tijekom ljetne sezone Croatia Airlines uvela je niz linija iz Splita. Izravno se može letjeti u Beč, Berlin, Düsseldorf, Frankfurt, Kopenhagen, London, Lyon, München, Pariz, Rim, Cirih, Zagreb i Osijek. Vjerojatno ste nekad gledajući stare dvorce zamišljali kako i sami sudjelujete u viteškim utrkama ili pak branite dvorac od napada. Od sad se u tome možete i sami okušati i to u istarskom Svetvinčentu. Ova mala općina uspjela obnoviti povijesni kaštel i pretvoriti ga u veliku turističku atrakciju. Stoljećima kaštel Morazini Grimani privlači pogled u središtu Svetvinčenta. Najbolje očuvani mletački dvorac u Istri dobije sad i modernu dimenziju. Obnovljeni su unutarnji prostori koji danas nude niz interaktivnih sadržaja, kako za odrasle, tako i za najmlađe, koji se ne daju odlijepiti od borbe protiv uskoka koji upadaju u kaštel i drugih atrakcija. U glavu svi ga pogodili. Ne, odem tu! Tam ovaj most. Sviđa ti se? Sad su tu kori i kao možemo da prelazimo samo ovim taskama. Projektom Kultera kaštel je obnovljen s čak 22 milijuna kuna dobivenih iz europskih fondova. Ovdje je sad i niz novih sadržaja u zatvorenom, poput kongresne dvorane ili sobe za vjenčanja, a mladenci ili drugi gosti mogu čak i prespavati u kapetanovoj sobi i potom okrijepiti se u kušaoni domaćih proizvoda. Kaštel se već godinama zapravo koristi, što za organiziranje raznih koncerata, ljetnog kina, predstava i slično. Uvijek nam je bila ona najveća mana što je sve na otvorenom, nismo imali zatvorenih prostora koji bi nam omogućili da turizam razvijamo kroz cijelu godinu. Upravo obnovom palače na 5 etaža dobivamo beskrajne mogućnosti zapravo za organizaciju kongresa, vjenčanja, predavanja, bilo čega što se može organizirati kroz 365, recimo kroz cijelu godinu. Ono što oduševljava je cijelo čudo multimedijskog sadržaja koji dočarava nekadašnji život. Ovdje možete sudjelovati u virtualnoj trci na prstenac ili iskovati vlastiti mač. Možete sjesti u grofov tron, slikati se u ulozi Dužda i njegove supruge ili vidjeti sebe kako gorite na lomači poput vještice. Kad krećemo u salu koja je, kao zove se aneks, moramo proći kroz jedan mali most gdje se nalaze vizualizacija, to jest hoda se po jednom mostu koji zapravo kad se dođe na njega se uključi jedan požar, to jest simulira se požar. I na taj način smo htjeli iskomunicirati da kad ulazimo u aneks, taj požar se zaista desio jer je aneks izgrađen nakon tog požara. Ne? I publika može, hodajući po tom požaru, zapravo doživiti taj trenutak. Ovdje se može razgledati i zbirka oružja te sprava za mučenje, a za one željne zagonetki tu je igra Escape Castle u kojoj posjetitelji uz pomoć 7 zadataka traže izlaz iz dvorca. Prolazi se kroz sve odaje, kule, tornjeve ovog dvorca i traže se rješavanje zagonetki, susrećete se sa različitim oružjem, sa različitim zvukovima i evo, nagrada je mač. Kaštel je poslužio nekad skromnoj općini da se brendira kao srednjovjekovna atrakcija. Kulturnu i prirodnu baštinu iskoristili su za razvoj turizma. Oko kaštela se razvila cijela priča samog mjesta Svetvinčenat. Ona je prva utvrda na ovom području i bila je povijesna granica između Austro-Ugarske i Venecije. Znači, od davnina jedan bitan položaj, bitan instrument za cijelu zajednicu i za sve stanovnike okolo. Puno godina nije bio funkcionalan i sad kroz ovaj naš projekt Kultera, europski projekt, udahnuli smo novi život kaštelu, da on postane stvarno mamac za naše posjetitelje, za naše goste, a isto tako jedan alat za naše stanovnike da se oni dalje razvijaju. A razvijaju se jako dobro. Na području Svetvinčenta danas je više od 400 kuća za odmor i drugih smještenih objekata. U sinergiji s proizvođačima, lokalnim OPG-ima pomaže se da plasiraju svoje proizvode turistima. Među poduzetnim mještenima je i vlasnik tematskog parka St. Michael, koji nije žalio truda da svojim rukama vjerno rekonstruira život u srednjem vijeku.
Pa unutra imamo jako, jako puno sadržaja. Ne znam, od katapulta, imamo mali mini dvorac, imamo puno životinj, jahanje, vožnja s magarcem, strelićarstvo, još puno, puno toga. Za svakog je ovdje ponešto, za starije i mlađe, za domaće i strance, kako u tematskom parku, tako u kaštelu i cijelom Svet Vincentu. Wir würden auf jeden Fall wiederkommen, ein weiteres Mal. Es ist sehr, sehr schön hier und ja, klasse. Bila je ovo još jedna destinacija Hrvatska. Gledajte nas i dalje svake nedjelje u večernjem terminu. Doviđenja. Doviđenja.